Na ovogodišnjem sajmu InDesign, koji je početkom mjeseca održan u Zagrebačkoj areni, novitete iz svijeta namještaja po mjeri predstavio je i Elgrad. Uz ostalo mogli ste vidjeti nove dekore i materijale, ali i primjenu već dobro poznatih materijala, kao i nove okove i sustave za organizaciju. Kako se čini, kamen kao i sve njegove inačice u interijerima ostaju do daljnjeg, a posjetitelji su imali priliku upoznati i nove materijale i dekore. Jedan od njih je već dobro poznati tamni dekor kamena, Sahara Noir, koji smo do sada viđali u materijalima poput keramike i kvarca, a sada je predstavljen u Iveralu. Sahara Noir Tunizi je sada napravljena kao vrlo vjerna reprodukcija prirodnog kamena. Ovdje možemo vidi se primjer kako se kroz ploču nastavljaju godovi i dobrom primjenom, kada vrata dobro isplaniramo, možemo dobiti dojam kao da je sve jedna velika kocka prirodnog kamena. U ovom primjeru dekor Sahara smo koristili kao velika vrata koja se klizno preklopno otvaraju, znači u potpunosti sakrivaju kuhinju koja se nalazi iza toga, a vidjet ćete kada otvorimo, poslije nam čini sve potpuno dostupnim. To nam omogućuje hava i koncepta fold, klizni okop. Kad se klizno preklopna vrata otvore i pospreme sa strane, otvore nam se za korištenje kuhinja. Ali u ovom slučaju kuhinja sa puno noviteta. Tako smo koristili laminam, naš već poznati keramički materijal, ali sada u debljini od samo 2 mm, tako da nam je izuzetno pogodan za zidnu oblogu i također koristili smo ga i kao prednjicu frontu ladice, gdje je on primijenjen na aluminijski okvir, tako da imamo čvrstoću i opet sve super funkcionira. Također koristili smo i laminam u debljini 2 cm, jer ima dio klijenata koji žele malo deblje radne površine, tako da postoji i ta mogućnost. Na sajmu su osim ove primjene laminama pokazani i novi dekori, pri čemu se posebno istaknuo uzorak flora, koji imitira sjenu lišća, ali i onaj koji ima na izgled grubu površinu koja imitira kamen. Uz laminam i već dobro poznati getakor na sajmu ste mogli vidjeti u novoj primjeni. Tako imamo pokazano zaobljenje koje se radi takozvanim termoformingom, može biti laganiji radijus ili dosta oštar. Zatim možemo izraditi sudoper iz istog dekora kao što je rađena radna ploča. Dno sudopera također može biti od getakora, a može biti inox kao što je u ovom primjeru. Također od getakora možemo izraditi i fronte ili prednjice elemenata, kao što smo u ovom primjeru napravili prednjice ladica, i da nam cijeli otok ili cijeli projekt bude jedna cjelina u jednom dekoru. Kao vertikalna ploha predstavljen je i kvarc, mineralni materijal koji se dosad koristio ponajprije na radnim pločama, i to u debljini od 2 ili 3 cm. Evo sada se u seriji Surfalite može dobiti u debljini od samo 7 mm, tako da ga možemo koristiti kao za izradu prednjica, namještaja, ovakvih kliznih vrata i razne druge primjene. Stvarno su nam široke mogućnosti, znači ne mora biti samo radna površina, nego mogu biti fronte, elementi ili bilo što drugo. Popularnost ploča velikih formata ne jenjava, pa je svoje mjesto na sajmu našao i Fondovale, i to s novim i drukčijim dekorima. Njegova posebnost je i takozvano kantiranje, i to u istom materijalu, čime se dobiva dojam kamene ploče. Jedan od trendova koji će biti sve prisutniji u interijerima, nježne su pastelne nijanse, a možemo ih pronaći u nekoliko različitih materijala. U ovom primjeru imamo pored sebe tuet, znači laminat koji ima lagano valovitu površinu, izuzetno interesantan zbog toga, a plus je u tim trendi bojama. A te boje možemo naći i u Feniksu, i u getakoru, a isto tako i u Iveralima. Znači u svim cjenovnim razredima.